Glava 15. Poslije ovih stvari dođe Abramu riječ gospodnja u utvari govoreći: Ne boj se, Abrame, ja sam ti štit i plata je tvoja vrlo velika. A Abram reče: Gospode, gospode, što ćeš mi dati kad živim bez djece? A na kom će ostati moja kuća, to je Elijazer, ovaj Damaštanin. Još reče Abram: Eto, meni nijesi dao poroda, pa će sluga rođen u kući mojoj biti moj nasljednik. A gle, gospod mu progovori: Neće taj biti nasljednik tvoj, nego koji će izaći od tebe, taj će biti nasljednik. Pa ga izvede napolje i reče mu: Pogledaj na nebo i prebroj zvijezde, ako ih možeš prebrojiti. I reče mu: Tako će biti sjeme tvoje. I povjerova Abram Bogu, a on mu primi to u pravdu. I reče mu: Ja sam gospod koji te izvedoh iz Ura Haldejskoga da ti dam zemlju ovu da bude tvoja. A on reče: Gospode, gospode, po čemu ću poznati da će biti moja? I reče mu: Prinesi mi junicu od 3 godine i kozu od 3 godine i ovna od 3 godine i grlicu i golupče. I on uze sve to i rasječe na pole i metnu sve pole jednu prema drugoj, ali ne rasječe ptica. A ptice slijetahu na te mrtve životinje, a Abram ih odgonjaše. A kad sunce bješe na zapadu, uhvati Abrama tvrd san i gle, strah i mrak velik obuze ga. I gospod reče Abramu: Znaj za cijelo da će sjeme tvoje biti došljaci u zemlji tuđoj, pa će joj služiti i ona će ih mučiti 400 godina. Ali ću suditi i narodu kojemu će služiti, a poslije će on izaći s velikim blagom. A ti ćeš otići k ocima svojim u miru i bit ćeš pogreben u dobroj starosti. A oni će se u 4. koljenu vratiti ovamo, jer grijesima Amorejskima još nije kraj. A kad se sunce smiri i kad se smrče, gle, peć se dimljaše i plamen ognjeni prolažaše između onih dijelova. Taj dan učini gospod zavjet s Abramom govoreći: Sjemenu tvojemu dadoh zemlju ovu od vode Egipatske do velike vode, vode Eufrata. Cinejsku, Cenezejsku i Cedmonejsku, i Hetejsku, i Ferezejsku, i Rafaimsku, i Amorejsku, i Hananejsku, i Gergezejsku, i Jebuzejsku.